Lijep pozdrav svima. Evo nas u novom povijesnom videu o hrvatskom srednjovjekovlju. U prošlom videu smo se bavili borbama Hrvata i Osmanlija između 1463. dakle nakon pada Bosne i 1493. kada je bila Krbanska bitka. I mislim da smo dosta tu stvari obuhvatili, naravno ne sve, jer i nije cilj ove forme da se bavimo s najsitnijim detaljima. Međutim, sada ćemo ići, ajmo reći, korak dalje. Nećemo se baviti toliko događajnicom, političkom povijesti, već ćemo ići u teritoriji ideologije i promidžbe. Kad kažemo ideologija i promidžba, naravno da odmah pomislimo na 20. i 21. stoljeće, međutim, zapravo već od ranog srednjeg vijeka postoji među Hrvatima, to jest hrvatskom elitom, neki oblik ideologije ili promidžbe. Samo naravno to mi ne doživljavamo na ovaj moderni način, već to moramo shvatiti u kontekstu vremena u kojem su oni živjeli. Kad gledamo današnje moderne hrvatske stranke, svaka od njih baštini neke ideje iz prošlosti, poziva se na neke događaje iz prošlosti, pa isto tako imamo slučaj i među hrvatskom elitom u 15. i 16. stoljeću. Želio sam samo prije nego što krenemo na ovu temu, spomenuo sam rani srednji vijek i tu imate primjere, recimo nekakve ideologije koja se želi raširiti među elitom, pa tako se na primjer Mihael Krešimir II kruni u Saloni, to jest u ostacima nekadašnje Salone. To je naravno vrlo simboličan događaj u kontekstu 10. stoljeća. Zašto? Zato što je Split kao grad, kao dalmatinski grad u sklopu Bizantske Dalmacije postao crkveno središte kompletnog Hrvatskog kraljevstva. Tada i Hrvatsko kraljevstvo politički ulazi u dalmatinske gradove, dobiva kontrolu nad njima. I onda naravno sa simboličke razine i ideološke razine je jako bitno da se Mihael Krešimir II okruni u gradu koji je nekada bio političko središte bivše rimske provincije Dalmacije, ali je isto tako bio i crkveno središte, a recimo Splitska nadbiskupija, koja je tada bila crkveno središte Hrvatskog kraljevstva, je u srednjem vijeku baštinila, ajmo reći, ostavštinu salonitanske biskupije ili nadbiskupije. Sad, to je isto stvar interpretacije. Tako, sad idemo u 15. stoljeće, idemo među naše velikaše, Frankapane i Kurijakoviće, to jest Karloviće, Kurijakoviće. Krenut ćemo od Frankapana, koji će biti glavni fokus ovog videa, ali ćemo ići po knezovima. Krenut ćemo od početaka obitelji Frankapana. Oni u 12. stoljeću, njihova obitelj se osniva na Krku, gdje je njihovo prvotno uporište. U 13. stoljeću šire se na Senj, Vinodol i Modruš. Oni su bili jako blizu, naravno, Venecije, pa su dosta vremena balansirali između Republike Svetog Marka i kralja krune Svetog Stjepana. Oni se povezuju sa talijanskim obiteljima. Međutim, ključan događaj je zapravo 1393. kada Nikola IV. Frankapan postaje glavni čovjek obitelji. Zašto je to bitno? Zato što se on iznimno probio na toj političkoj sceni tadašnjih zemalja krune Svetog Stjepana, jer je on novcem iznimno puno pomagao Žigmunda Luksemburškog, koji je se tada borio za tron, i ugarski i hrvatski naravno, a onda naravno Žigmund Luksemburški se na neki način zahvalio Nikoli IV. 1426. kada je on postao hrvatski ban. Za vrijeme tog Nikole IV. Je preuzet identitet Frankapana. Mi Frankapane poznajemo naravno kao Frankapane, ali njihov početak u 12. stoljeću je vezan za Krk. Samim time oni su bili poznati kao knezovi krčki. Frankapani. Tko su Frankapani? Frankapani su bili, to jest Frangipani su bili rimska srednjovjekovna obitelj, koja je bila vrlo moćna. Međutim, u 15. stoljeću, kada su naši Frankapani bili glavni
na istočnoj Jadranskoj obali. Praktično rimska obitelj Frangipani više nije bila toliko bitna u Rimu, ona je marginalizirana, ali ajmo u tu 1422. godinu. Tada se prvi put spominje Nikola i njegov sin Ivan Anž kao Frankapan. Dakle, u izvorima piše De Frangipanibus. Nakon venecijanskog osvajanja Dalmacije od 1409. do 1420. Venecija je uvela trgovačke restrikcije knezovima krčkima. Nikolino poslanstvo je u prosincu 1420. otišlo u Anconu, a zatim u Rim kod pape Martina V. kako bi ublažili te restrikcije. Nakon povratka iz Rima preuzima se ime od rimske obitelji Frangipani. Kao što sam rekao, malo sam ušao recimo kratko u tu povijest te rimske obitelji Frangipani, ali ponavljam, oni su praktično od sredine 14. stoljeća nebitni u kontekstu Rima, a ovdje već 15. stoljeće. I tu dolazimo do tog famoznog mita o porijeklu neke obitelji. Zašto bi Frankapanima bio bitan mit o porijeklu? Pa bitan im je za odnose van Hrvatske. U Hrvatskoj njima mit o porijeklu nije bitan. Oni su i ovako u to vrijeme najmoćnija obitelj u srednjovjekovnoj Hrvatskoj. Sad, naravno da povezivanje sa Frangipanima možda im je malo nešto donijelo na ugledu, ali to ne mijenja bitno ništa u svakodnevnom životu njihovom u Hrvatskoj. Međutim, mijenja dosta toga u političkoj legitimaciji te obitelji u Italiji. Recimo da je njihov položaj u Hrvatskom kraljevstvu im omogućio da preuzmu taj mit, da se krenu širiti van Hrvatske. I uz to oni su imali brojne veze u Anconi, imali su veze s dvorom Visconti u Milanu i tako dalje. I naravno da im je onda komunikacija sa obiteljima u Anconi, u Milanu, u Rimu, Ferrari i tako dalje bila lakša ako prikažu da vuku porijeklo od neke rimske plemenske obitelji. 1430. je papa priznao službeno ovo porijeklo Frankopana i prihvatio je njihov grb Frangipanija kao službeni grb obitelji. Isto tako, taj mit o porijeklu je prihvaćen na dvoru Žigmunda Luksemburškog, što je na neki način im bila također zahvala za sve ono što je Nikola IV. Radio u korist Žigmunda dok se ovaj borio za prijestolje. Venecija nije isprva prihvaćala taj mit, no 1452. su i oni prihvatili, s tim da moramo uzeti u obzir, i to je bilo spomena u prošlom videu, da je Venecija 1481. osvojila Krk, a Krk je izvorno mjesto gdje su nastali knezovi krčki, kasni Frankapani. I onda te 1481. su Venecijanci preko svojih, ajmo reći, službenih glasila, pisaca, bliski duždu napali taj mit o Frankapanima kako bi legitimizirali svoju vladavinu nad Krkom. Idemo sad kad smo obradili Nikolu IV, tog najmoćnijeg Frankapana, koji je imao jako puno sinova, koji je uspio od svoje obitelji napraviti najmoćniju obitelj u srednjovjekovnoj Hrvatskoj. Idemo na Stjepana II, Ivana VII i Frankapanski mit. Kao što sam rekao, Nikola IV imao jako puno sinova, točnije 8, a Stjepan II naslijedio je Modruš i postao je vrlo prominentna osoba u srednjovjekovnoj Hrvatskoj. Oženio je Isotu d'Este, sestru Leonela d'Este, markiza Ferrare i kneza Modene. To se dogodilo 1446. A još ranije 1433. Stjepan i njegov brat Bartol primljeni su u Rimu kod okrunjenog cara Žigmunda Luksemburškog. S njima je bio i Čirijak Ankonski, trgovac i antikvar. On je bio možda i najpoznatija osoba iz Ancone u tom periodu i on također piše o toj obitelji. Međutim, tu se vraćamo na ono što sam spominjao kod Nikole IV. Oni imaju jako dobre veze s Anconom i ovaj mit o porijeklu od Frangipanija im
služi za političku legitimaciju. Međutim, ovdje Čirijak Ankovski ide korak dalje. On u svom spisu iz 1433. naziva Frankapane frigipenatima. Sad frigipenatima, to moramo uzeti u kontekstu te humanističke misli, dakle gdje se kao nasljednike antičke Troje smatralo Frigice. Samim time što ih se ovdje naziva frigipenatima, samim time se implicira da su Frankapani nasljednici Eneje, onoga Eneje koji je uspio pobjeći iz Troje nakon Trojanskog rata. To dovoljno govori o statusu koji su Frankapani uživali u Anconi, međutim taj mit se nije uspio zaživjeti i oni nisu postali frigipenati, ostali su Frankapani. Prije spomenuti Ivan VII je vladao otokom Krkom pod venecijanskom zaštitom od 1452. do 1480. I sad vam je možda jasnije to što sam prije spominjao godinu 1452. kada je Venecija priznala taj frankapanski mit. To je naravno bilo u interesu toga da idu niz dlaku svom, ajmo reći, čovjeku koji se stavio pod njihovu zaštitu. Sad prelazimo na političku promidžbu Bernardina Frankapana. Bernardin Frankapan je bio glava obitelji Frankapan na prijelazu iz 15. u 16. stoljeće i zanimljivo je da tad ti Frankapani okupljaju zanimljive ljude u Modrušu, gdje je njihovo sjedište, a u doba Bernardina Frankapana je to bio Šimun Kožičić Benja, modruški biskup od 1509. Porijeklom je bio iz Zadra, a tamo se i zaredio i on je bio njegov glavni savjetnik. On je putovao 2 puta u Rim, putovao je 1512. i 1516. u sklopu 5. Lateranskog koncila, tada je papa bio Lav X i on je imao jasan cilj koji mu je namijenio Bernardin Frankapan, da se obrati papi i naravno crkvenim velikodostojnicima kako bi uspio ishoditi pomoć prvenstveno za Frankapane. Starija hrvatska historiografija je često tumačila ovaj put Kožičića Benje kao da je on bio u sklopu općeg hrvatskog interesa, međutim to ne treba promatrati tako, a to ćemo vidjeti na primjeru i kasnijeg plemića Ivana Torkvata. Ovo je bio prvenstveno put u interesu Bernardina Frankapana, ne Hrvatskog kraljevstva kao takvog, već Bernardina Frankapana i cijele obitelji. On se 2 put obratio u Rimu, njegov prvi govor je bio u travnju 1513. a drugi je bio pred papom Lavom X van koncila 1516. I to je bio onaj njegov poznati govor De Corvatie Desolazione. Fokus tog govora je na Frankapana. Govori o vezi Frankapana sa Rimom, tu je naravno onda i jedan veliki dio izlaganja, on iznosi povijest obitelji, poveznica s Frangipanima i tako dalje i on nudi papi 2 opcije. Prva opcija je velika ekspedicija pod križem protiv Osmanlija, što će reći križarski rat. To jest ja sam se na početku krivo izrazio, ne nudi on papi ništa, već on predlaže papi. Ovo je bila prva opcija. A druga opcija je pomoć Frankapanima. I ono što je jako zanimljivo je da on interese Hrvatskog kraljevstva u ovom govoru poistovjećuje s interesima obitelji Frankapan. I to je zapravo bit ovog putovanja. Dakle, uzdizanje obitelji Frankapan. On ovdje nije ga briga za obitelj Kurjaković, za obitelj Zrinski, ni za ove sitne plemiće koji su u velikim problemima. I to nas onda dovodi do posljednjeg dijela ovog videa, a to je Ivan Karlović Kurjaković i mit o Torkvatima. Kurjaković ili knezovi Krbavski, njihovi počeci su vezani uz Krbavu, Liku i Bužane. Osmanske provale su jako negativno naravno utjecale na njih, jer evo primjerice 1460. sjedište Krbavske biskupije prebačeno iz Udbine u Modruš, što je naravno direktno pogodovalo Frankapanima. Te osmanske provale su se posebno intenzivirale nakon pada Bosne, a njihovi krajevi su bili praktično prvi na udaru. Ivan Karlović Kurjaković je imao jako težak život kao velikaš,
jer su njegovi posjedi su bili na udarima, nije bio u dobrom s Frankapanima, najmoćnijom obitelji u kraljevstvu, plaćao je Osmanlijama danak u nekim periodima, bio je kondotijere u venecijanskoj vojsci, praktično plaćenih, kako bi preživio, i on je također kao i Frankapan Bernardin pokušao naći pomoć kod pape. 1516. je prvo Ivanovo poslanstvo kod pape, međutim ono puno značajnije je 1519. kada je poslao svog kapelana Stjepana Posedarskog. Stjepan Posedarski je održao govor gdje je za situaciju u Hrvatskom kraljevstvu okrivio hrvatske banove. Kritizirao je susjedne gospodare koji su napadali Ivana Krbavskog, to jest, a ti gospodari su Frankapani naravno. Kritizirao je govor Kožičića Benje, predstavio je Ivana Karlovića kao pravog branitelja Hrvatske. Rekli bi na latinskom defensor Croacije. I u tom govoru je Ivana nazvao Torkvatom. Sad, zašto Torkvat? Paralela je između Torkvata ovog našeg hrvatskog, paralela je ta da se on poistovjedio sa Tit Manlijem Torkvatom koji je 361. prije Krista obranio Rim od Gala. I taj Torkvat, rimski Torkvat, je obranio Rim od snažnije vojske i van očekivanja, pa je to bila naravno paralela s aktualnim borbama protiv Osmanlije. Ovdje imamo Torkvata, modernog za taj period naravno, protiv barbara, jer ovdje su Gali percipirani kao barbari, a novi barbari su Osmanlije. Osim poveznice sa rimskim Torkvatom, s rimskim Manlijem Torkvatom, Ivan Kurjaković Karlović je dodatno gradio svoj mit o porijeklu, povezujući se dalje sa antičkim Rimom. I tu onda dolazimo do daljnje njegove inspiracije. Kurjakovići vuku porijeklo od stare hrvatske obitelji Gusići. Samim time u njihovom grbu je bila guska. A kakve veze ima guska s Rimom? Pa ima zato što imamo Torkvatovog pretka Marka Manliju Kapitolina koji je 390. prije Krista probuđen od strane gusaka i uspio je onda uzbuniti Rimljane koji su odbili Gale. I to je tada naravno bilo jako sredstvo legitimacije kod pape i kod Venecije, jer imate obitelj koja ima navodno veze sa tad cijenjenom rimskom obitelji koja je u 2 navrata odbila Gale. Ajmo reći antičke barbare u očima tadašnjih Rimljana. I kao što sam već prije spomenuo, tu su Osmanlije onda bile novovjekovni barbari, novovjekovni Gali. Kad govorimo o guskama, tu mu je uzor naravno bio Matijaš Korvin i Korvinov mit o porijeklu, koji je naravno Korvin kada se prevede sa latinskog na hrvatski znači gavran. I samim time se Korvin onda na temelju te poveznice identificirao sa nekim ranim vremenima. Evo, ovo je bio kraći video nego prošli, gdje sam pokušao ući, ajmo reći, u tu neku političku ideologiju i političku promidžbu Frankapana i Kurjakovića sa prijelaza s 15. na 16. stoljeće. Nadam se da je bilo zanimljivo, a u idućem videu ćemo se baviti Svetim Jeronimom i nastavit ćemo sa tom, ajmo reći, ideologijom i promidžbom, gdje ćemo se baviti time da je Sveti Jeronim bio praktično hrvatski svetac u kasnom srednjem vijeku, iako naravno da znamo da to nema veze s istinom, jer Sveti Jeronim nije bio Hrvat, djelovao je na ovom području prije nego što su došli Hrvati, ali je jako zanimljivo to proučavati i vratiti se u to vrijeme. Vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.